Slavonsko. Hvala vam lijepa, dobar dan svima. Evo, lijepo je danas biti ovdje na Markovu trgu. U ime koalicije Domovinskog pokreta predali smo danas liste. Vidite oko nas jako puno sretnoga naroda. To nisu samo ljudi koji su članovi stranaka koji su predavali danas listu. To je narod koji je u stvari došao i sretan je što je predao svoju listu za izbore koji će se održati 5. srpnja. Na kojima će se pokazati koliku snagu ima ova koalicija Domovinskog pokreta. Hvala vam svima koji ste nas pratili u ovoj predkampanji. Nadam se da ćemo se viđati i u sljedeća 2 tjedna do izbora. Već se u ovoj predkampanji vidjelo u stvari kuda sve ovo skupa ide i u kojem smjeru se kreću pitanja, u kojem se smjeru kreću strelice koje dolaze iz ovog duopolskog, ja bih rekao, SDP-a i HDZ-a koji vlada ovom Hrvatskom već 20 godina i čija će vladavina završiti 5. srpnja. Oni kao i obično imaju samo jedan cilj, a taj cilj je naravno, kako ja to volim reći, da sjaši kurta, uzjaši murta. Njima je sasvim svejedno koji će hranidbeni lanac dalje nastaviti pljačkanje Hrvatske, koji će dalje nastaviti omalovažavanje hrvatskih građana, koji će dalje nastaviti raseljavanje hrvatskih građana, koji će dalje nastaviti sve ove stvari koje tište hrvatskog čovjeka, a o kojima oni ne govore. Njima je puno važnije sve drugo i svaki put da se pred izbore pojavljuju jedni te isti igrokazi. Jedni te isti ljudi se javljaju koji zbog nekih izmišljenih situacija prozivaju svoje političke protivnike kojima jednostavno ne mogu ništa jer su to novi nepotrošeni ljudi koji žele preuzeti odgovornost za vladanje ovom zemljom. Da vas ne bi previše gnjavio, da vam ne bi previše vremena oduzimao, ja bih volio zahvaliti svima onima koji su kroz ovih svega nekoliko tjedana uspjeli napraviti jedan snažan politički pokret koji neće biti treća opcija, nego će nakon izbora biti prva i jedina opcija bez koje neće biti moguće formirati vlast. Volio bih zahvaliti svim koalicijskim partnerima, volio bih zahvaliti svima onima s kojima smo pregovarali i nažalost nismo se dogovorili. Mi nećemo voditi nikakvu prljavu kampanju, mi nećemo nikoga blatiti, mi nećemo nikome prozivati ni bližu ni daljnju rodbinu. Mi želimo svima puno sreće i političkog uspjeha u ovoj političkoj areni. I reći ću ovdje ispred ovog svetog zdanja Hrvatskog sabora kojemu ćemo vratiti dignitet, kojemu ćemo vratiti ono poštovanje i kojemu ćemo vratiti ponos da hrvatski građani imaju gdje uprijeti oči kada traže pravdu. Poručujem svima, posebice svojim političkim protivnicima koji, zahvaljujući onima koji im pomažu, šalju poruke da se ja, ne daj Bože, bojim njih, sučeljavanja s njima, razgovora s njima o bilo kojoj temi, u bilo koje doba dana i noći. Poslušajte me dobro. Dakle, nemojte se više skrivati iza demokratske procedure, iza vama sklonih urednika i televizijskih i medijskih kuća. Pozivam vas s ovoga mjesta da izaberete stadion, sportsku dvoranu ili bilo što drugo u ovoj Hrvatskoj, da se nađemo i da razgovaramo pred narodom. Pozivam vas da odaberete stadion u Zagrebu ili dvoranu u Zagrebu, gradski vrt u Osijeku ili dvoranu u Osijeku, Kantridu, Poljud. Ako se bojite iz nekog razloga, može biti to i u Frankfurtu, može biti u Minhenu, može biti u Dublinu, može biti bilo gdje.
pozivam vas da se nađemo i da se suočimo pred hrvatskim narodom. I nemojte se vi bojati. Tamo vas neću čekati samo ja, tamo će biti hrvatski narod, tamo će biti hrvatski branitelji, tamo će biti majke poginulih, tamo će biti roditelji poginulih, tamo će biti djeca poginulih, tamo će biti roditelji poginule djece. Tamo će vas čekati hrvatski narod, a vi izvolite doći sa svim medijima i možete svi biti na jednoj strani, povedite sve svoje žetončiće, povedite sve svoje etno biznismene, povedite vama sklone medije, urednike i novinare. Ja ću biti s druge strane sam sa hrvatskim narodom. Hvala vam lijepa.